rođen sam na selu. Cijeli svoj život živio sam na selu i nikada, ali nikada nisam poželio da odem u grad. Bio sam jedan od onih koje grad nikako nije privlačio. Nisam se libio raditi. Bio sam vrijedan domaćin, a imanje koje se nalazilo pored velike guste šume uvijek je bilo dobro održavano. Kako sam već imao neke godine, roditelji su me poticali da nađem djevojku za koju ću se oženiti i sa kojom ću osnovati obitelj. Međutim, djevojaka je u mom selu bilo malo, a još manje onih koje bi zasukale rukave i zajedno sa mnom održavale to veliko imanje. I sam sam želio ženu. Zamišljao sam kako bi uživali u ovoj lijepoj prirodi okruženi šumom i svježim zrakom. Ta moja želja kasnije se obistinila, samo ne baš onako kako sam zamišljao. Bilo je teško, jako teško. Život kakav sam živio i kakvog ga još danas živim, nije život kakav sam želio za sebe, a ni za ikog drugog. Sada ću vam ispričati kroz što smo sve ja i moja obitelj prošli da ostanemo obitelj. Zašto sam pristao na njegove izazove i zašto sam mislio da mu mogu vjerovati? Kome? Sigurno se pitate. E pa za taj odgovor morat ćete ostati do kraja ove priče. Kako sam rekao, u selu nije bilo mnogo djevojaka, no moji su bili na glasu kao poštena familija. A samo poštenje, barem tada, je bila vrijednija valuta od novca. U selu je živjela i obitelj Đurin, također poštena i vrijedna familija. Imali su kćerku 7 godina mlađu od mene. Zvala se Jana, a njezina duga, plava kosa izgledala je kao žito u kasno ljeto. Bila je to prava djevojka, no nisam ja bio jedini koji se za nju interesirao. Imala je mnoge udvarače, no u to su se vrijeme roditelji više pitali za brak nego djeca. Malo pomalo, brak između Jane i mene se dogovorio. Kada sam je prvi put išao upoznati, odmah smo se nekako povezali. Nije nam trebalo dugo ni da se zaljubimo, a ubrzo je došla na red i svadba. Toga dana cijelo se selo skupilo u mom dvorištu. Veliki drveni stolovi bili su puni hrane i vina. Povorka je išla po mladu do kuće Đurinovih, a ja se nikada nisam osjećao sretnije. Muzika je svirala i klika je pjevala. Očarao sam se vidjevši ispred sebe svu obučenu u bijelo. Ta duga zlatna kosa padala je po njezinoj čipkastoj vjenčanici. Krenuli smo prema crkvi i izgovorili svoje zavjete. Nakon crkve, klika se zaputila u moje dvorište, a slavlje je trajalo do dugo u noć. Bili smo tako mladi, tako sretni, da mi je barem vratiti, ma barem dio tog veselja u ovaj kamen tuge kojeg danas nosim u grudnima. Svadba je prošla, a Jana i ja uplovili smo u bračni život. Svakim danom bili smo sve bliži i bliži. Čak bih rekao da smo veoma atipičan seoski par. Silno smo se voljeli i poštivali, a imanje je izgledalo sve ljepše i ljepše. Slagali smo se gotovo oko svega. Rijetko bi se svađali, a čak bi i suživot sa roditeljima bio ugodan. No, nije sve bilo idealno. Imali smo i mi križ kojeg smo morali nositi.
pretpostavljam da znate o čemu se radi. Jana i ja dugo smo pokušavali dobiti dijete. Nikako nije išlo. Znate kako selo na to gleda. Nikome to nije bilo ugodno. Ja sam pokušavao sve da to ne utječe na Janu, no ona je polako pucala pod pritiskom. Pokušavali smo sa svime, od doktora u gradu pa sve do masti i vrađbina koje bi predlagale naše babice u selu. Ništa nije djelovalo, a Jana je svakim danom sve više i više tonula u očaj. To je utjecalo i na mene. Naš odnos je postajao sve gori. Svađali bi se oko sitnica na koje prije uopće ne bi obraćali pažnju. I dalje smo se trudili i radili na djetetu, no činilo se uzalud. Jana se počela povlačiti u sebe, a ja sam se maksimalno trudio da stvari držim pod kontrolom. Tuga se s vremenom uvukla i pod moju kožu. Gledao sam svoje vršnjake iz sela, kako sinove vode po njivama, kako ih uče radu, kako su zaista ispunjeni. Samo sam želio da smo i dalje sretni. Sve to vodilo me u očaj. Nikada pred Janom nisam želio pokazati slabost. Jednog sam jutra odlučio prošetati šumom da nađem neko osamljeno mjesto na koje mogu pustiti suzu. U meni se nakupilo tuge za tri života. Nisam ni u najluđim snovima mogao zamisliti što će mi se toga dana desiti. Sada, kada o tome razmišljam, još uvijek mi se čini kao da je sve to bio jedan veliki san. Očaj koji sam nosio sa sobom, taj netko je dobro osjetio. Vjerujte mi, nikada nisam bio jedan od onih koji vjeruju u nadnaravno. Nadnaravno, da. To je i blaga riječ za to. Blaga za ono što sam taj dan našao u šumi. Kao što sam rekao, koračao sam šumom i tražio osamu na koje mogu zaplakati. Sjeo sam na pod pokriven lišćem i počeo grcati u suzama. Plakao sam tako i plakao da iz sebe izbacim ma svu tu žalost koja mi više nije dala živjeti. Sjedeći na podu, počeo sam osjećati vibracije u nogama. Netko mi se približavao. Obrisao sam suze te pogledao lijevo pa desno po šumi. Nisam vidio nikoga, ali sam jako osjećao nečiju prisutnost. Halo, tko je ovdje? Jesi čuo? Pokaži se! I dalje nikoga ispred sebe nisam vidio. Taj čas ostao sam njem. Ono što se nalazilo ispred mene oduzelo mi je dar govora. Dugačka, visoka pojava od straha mi je odsjekla noge, pa sam tako ukopan stajao gledajući u nevjerici. Bilo je to strašno biće. Dugačke ljudske ruke i noge, dugačko ljudsko tijelo, a glava, glava od jarca. Mislio sam da sanjam. Jedva sam od straha uspio nešto promrmljati, a moje mrmljanje prekine on. Nevene, znam za tvoju patnju. Mene se, vidiš, bojati ne moraš. Znam da nisam tvoj rod, ali mogu ti pomoći. Pomoći? Kako to misliš? Tko si ti? Ja sam stanovnik šume. Mene je ovdje od pamti vijeka. Moje su namjere čiste, a tebi nudim pomoć. Da te riješimo tuge koja te snađe. Ma,
Ma kako znaš što me snašlo? Upitao sam sad već svjestan da zapravo pričam sa Jarcem. Ja poznajem mnoge patnje, ali za njih i pomoć nudim. Ma kako ti meni možeš pomoći? Pa da znaš i da mogu. Znam što tišti tvoje srce. Žena tebi sina rodit ne može. Ali ja sam ovdje da ti kažem da će to biti moguće, no ti na moje uvjete pristat moraš. Što? Govoriš da će moja Jana ipak roditi djecu? A kako je to moguće? Nisi prvi kojem sam ja pomogao. A sigurno nećeš ni biti zadnji. Učinit ću sve da moja Jana dijete nosi. Što želiš od mene? Tvoja draga dvoje će djece roditi. Jedno će biti vaše, ali drugo dijete koja ona donese na ovaj svijet, pripast će meni. Kada dijete navrši 6. godinu, odvešćeš ga u šumu, baš ovdje, gdje nas dvojica ovaj razgovor vodimo. Ti ćeš ga meni donijet, a ja ću ga sebi uzet. Znao sam da ovo što radim, da nikako dobro ne može ispast, ali želio sam sreću za sebe i Janu. Želio sam da je vidim kako konačno drži dijete u narječju i kako se smije. Morao sam presjeći i prihvatiti Jarčevu ponudu. Imamo dogovor. Kada dijete navrši 6. godinu, dovešću ga ovdje i ostaviti tebi. Ni sam nisam znao koliko će biti teško održati to obećanje. Potajno sam se nadao u sebi da će Jarac nekako zaboraviti na to obećanje. Samo polako. Želim sa tobom biti jasan. Ako ne ispuniš svoje obećanje, selom će vladati strašna pošast. Neće biti kuće koju će moja kletva zaobići. Vratio sam se kući iz šume pod dojmom tog nadnaravnog bića. Pa zar je stvarno sve ovo čemu sam sad svjedočio? Vratio sam se svojim dnevnim poslovima, a navečer bi sa Janom vodio ljubav u nadi da je barem nešto što je Jarac rekao istina. Nisam joj se usudio reći što mi se toga dana desilo u šumi i što je Jarac od mene zatražio. Hvatala me nelagoda na samu pomisao što bi Jarac točno želio od tog nevinog djeteta. No bilo kako bilo, imao sam određene nade u to da će se nešto ipak desiti. Prošlo je tako neko vrijeme, pa mi je jednoga dana Jana onako sva uzbuđena prišla i obznanila da je trudna. Ljudi, pa ta nitko nije bio sretniji od mene kada sam saznao da nosi moje dijete. Počeo sam plakati od sreće, te grliti svoju Janu koliko sam god snažno mogao. Ona je po prvi puta od kada smo se vjenčali imala ozareno lice, a osmijeh koji joj se protegao od uha do uha pokazivao je njenu istinsku sreću. Sve je konačno počelo biti obojano nekom ljepšom bojom, no tu je uvijek bilo saznanje. Saznanje sa kojim ću se morati nositi i kojeg ću morati kriti od svoje voljene Jane. Ubrzo, Jana je rodila dječaka svijetle kose.
Nazvali smo ga Ivan, po djedu. To je uistinu bilo najljepše biće koje sam ikada vidio. Jana i ja cvjetali smo od sreće. Ona se u potpunosti promijenila, a ja sam ponovno dobio volju za radom. Imanje je ponovo blistalo. Ivan je tama navršio 3 godine, a Jana reče da se ne osjeća baš najbolje. U početku sam se već zabrinuo, misleći da ju nije stigla kakva bolest, no to nije bio razlog njezina raspoloženja. Jana je ponovno bila trudna. 2. dijete, dijete koje sam obećao Jarcu. Koliko sam god htio da se rodi, nisam mu želio tu sudbinu. Da stvar bude gora, Jana se tom djetetu veselila više nego prvom. Ne mogu vam objasniti zašto, ali tako su ju vodili osjećaji. Rodio se i 2. sin. Nazvali smo ga Petar. Njegova kosa bila je crna kao ugljen, a njegov osmijeh toliko zarazan da se niste mogli nego smijati. Sreća je ponovno ispunila naš dom. Veselja u našoj kući nije nedostajalo. Dečki su rasli, a Jana i ja smo se zaista trudili oko njihova odgoja. Moji poslovi bili su teški, no za njih mi ništa nije bio problem. Vrijeme je brzo prolazilo. Stariji sin mi je već uvelike pomagao oko imanja. Jana i Petar imali su drugačiji odnos. Poseban. Bio je njezin miljenik. I ne krivim je. Bilo je to prekrasno, pametno dijete, bujne tamne kose i blijede puti. Volio sam ih više od svega. Međutim, dani su prolazili, a Petru se bližio 6. rođendan. Noćima oko njegova rođendana nisam mogao spavati. A kada bi zaspao, počele bi me pratiti noćne more. More u kojima Jarac pa kosti tom nevinom, jadnom djetetu, kako ga žrtvuje pred svojim bogovima, bogovima koji su toliko poremećeni da učine Jarca i čovjeka jednim bićem. Jana je primjećivala da sa mnom nešto nije u redu, no nisam joj mogao reći istinu. Barem ne još. I da ne mislite da sam loš čovjek, pa napravio bi sve da ne žrtvujem to nevino dijete. Dugo sam razmišljao što ću učiniti. I odlučio sam. Došao je taj dan. Petrov 6. rođendan. Jana je pripremila tortu od oraha za svog miljenika. Ja sam ga gledao kako se raduje svom rođendanu. Uskoro će i krenuti u školu. Kakav je samo to bio dječak. Kopkalo me što ću reći Jarcu. Kako ću se s njim suočiti? Nakon objeda krenuo sam prema šumi. Baš na ono mjesto gdje sam se prije 10 godina susreo sa Jarcem. No, nisam mu doveo dijete. Bio sam sam. Čekao sam jedno vrijeme da Jarac dođe, ali ništa. Tamo nije bilo nikoga. Odlučio sam pričekati još malo. Nitko nije dolazio. Da li je moguće da sam zbog očaja i patnje umislio da postoji nekakav Jarac koji će mi ukrasti sina? Da li sam se bojao imati djecu, pa sam umislio priču da se ogradim od istine? Bio sam zbunjen i dezorijentiran. Ma,
Što ja radim u ovoj prokletoj šumi? Mjesto da sam doma sa sinom i obitelji koju volim, ja tu po šumi tražim neke jarčeve. U taj čas dignem se sa zemlje te krenem prema svom imanju kada začujem jarčev glas. Nevene, došao si me posjetiti, ali mislim da si nešto zaboravio. Tu si, stvaran si. Naravno da sam stvaran i više nego stvaran. Nego, zašto ti obećanje nisi ispunio? Molim te, uzmi sve, ma sve uzmi, ali ostavi naše dijete, molim te. Volimo ga više nego ikoga. Nevene, nevene, ja sam tebe lijepo upozorio. Sjećaš li se što sam rekao ako obećanje ne ispuniš? Jarče, molim te, ostavi naše dijete. Dijete, dijete ću ostaviti, no selu miru neću dat. A ti, da prekineš pošast, znaš što trebaš učiniti. Izgovorivši te riječi, jarac nestane u šumi, a ja počnem hodat prema svojem imanju. Duboko zamišljen, ma što će jedan jarac selu učiniti? Ponovno noćima nisam spavao, a u selu se ništa nije događalo. Ništa, sve do jedne nedjelje, kada seljaci zađu te napraviše graju u selu. Pohitao sam u selo da vidim šta se dešava. Svak od očaja krene vikati klet. Ej, ma što se događa? Jesi li provjerio svoju stoku? Upitaše me nazad jedan od seljaka. Stoku? Nisam. Izašao sam iz kuće da vidim što se k vragu dešava. Svima nam je stoka oboljela, jedva da se drži na nogama. Pa što ćemo jesti ako stoke nemamo? Pojurio sam prema svojoj štali, sav preplašen. A imam konje, svinje, krave, ovce, pa kako ću samo prehraniti familiju? Otvaram velika vrata svoje štale, a kad ono, začudo, u mojoj štali sva stoka stoji živa i zdrava. Kako ću sada pred seljake? Pa kad tad će vidjeti da je moja stoka zdrava? Selo je jalno prokleto, a ja sam ih doveo na rub gladi. Kako ću im to samo objasniti? Od straha sam izašao pred seljake i rekao sam da je i moja stoka oboljela. Gorko mi je bilo lagati tim poštenim vrijednim ljudima, ali morao sam sebe nekako zaštititi. Iz sela su već pješice prema gradu krenula dvojica momaka da nađu doktora da vide šta je sa stokom. Ja sam otišao kući, obuzet od straha i gorčine. Te noći nisam oka sklopio. Nisam ni pomišljao da sa Petrom odem u šumu i da ga ostavim jarcu. No, onda se, idućeg jutra, desilo nešto što me dotuklo. Sa prozora svoje sobe ponovno začujem žamor sela. Ustadem iz kreveta, te odmah pravo krenem da vidim što se pobogu dešava. Ogledam se oko sebe, a seljaci me gledali sa prezirom. Svima, ama baš svima, usjevi se osušili kao barut. Šljive, njive, trešnje, jabuke, ma sve, suho i sivo, bili su pred očajem. Gledali su u mene, a sa ceste baca pogled na moje imanje. Da sve šljive, kruške, njive, sjaje, nikad zdravije.
Nevene, crni Nevene, što nam učiniš od sela? Viču seljaci, a neki su već uzeli i vile da sa njima krenu na mene. Molim vas, dajte da vam objasnim, ma ništa nisam ja učinio, nisam ja zlo u selo donio, nego on, on koji moje dijete želi za sebe. Ma šta pričaš, jesi li poludio? Graja je postajala sve glasnija i glasnija. Počeo sam bježati, trčao sam prema svom imanju što sam brže mogao, te zatvorio sa sobom velika vrata od ograde. Seljaci su stajali pred mojom kućom, kleli mene i moju obitelj. Šta rade vani? Šta se događa? Jana, nemam vremena da ti objasnim. Učinio sam veliko zlo. Dao sam obećanje koje nisam mogao održati. Jana je preplašeno stajala ispred mene, pogledom tražeći da ju gledam u oči. Što si učinio? Reci mi! Nisam joj mogao to ni izustiti. Gdje su djeca? Moramo ih sakriti. Brzo sam promijenio temu. Ivan je u sobi, a Petar je vani. Ja ću otići po Petra, a ti se pobrini da je Ivana sigurnom. Otišao sam van, svjestan što će se iduće desiti. Petre! Povikao sam koliko sam mogao, a njegova glava proviri i staje. Petre, dođi vamo! Petre, ti i ja moramo se sakriti u šumu. Selo je jako ljuto na tatu. Uhvatio sam ga za ruku, a srce samo da mi se od tuge ne prepolovi. To nevino dijete nije ni u jednom trenutku propitkivalo moje akcije, a ja sam ga vodio u sigurnu smrt. Plakao sam cijelim putem, okrenuvši glavu od njega, kojem je šetnja sa tatom bila jedna velika radost. Da samo zna kakav sam ja dušman, nikada me ne bi tako čvrsto držao za ruku. Koračali smo prema mjestu, sad sve više i više osjećajući bol u prsima. To malo, nevino dijete. Stali smo na mjestu, a jarac u taj čas dođe prema nama. Petar me u čudu pogleda sa strahom u očima. Stisne se na moje tijelo što se više mogao. Tata, što je ovo? Upitao me nježnim, uplašenim glasom. Nisam mu imao snage odgovoriti. Tuga se u meni gomilala. Nevene, ipak si posustao pod pritiskom. A ti, Petre, ti ćeš sada poći sa mnom. Jarac ga je uhvatio za ruku, a ja sam se okrenuo u drugu stranu. Tata, tata, ne želim s njim, tata, molim te, tata, bit ću dobar. Odlazio sam prema selu, a plač vlastitog djeteta odjekivao je šumom. Vratio sam se na imanje, a seljaci nisu više stajali ispred moje kuće. Okrenuo sam se oko sebe, a usjevi su ponovno poprimili svoje boje. Voćke su zaživjele, a stoka je ozdravila. No, to za mene nije bila nikakva utjeha. Otvorio sam vrata kuće, a Jana je još uvijek čuvala Ivana u narjuću. Nevene, gdje je Petar? Jana, Petar se izgubio. Tražio sam ga čitavo ovo vrijeme, ali od njega ni traga, ni glasa. Znam, lagao sam joj. Lagao sam joj jer ona istinu ne bi mogla podnijeti. Nitko ne bi. Tražila ga je čak i ona. Zapravo, tražilo ga je cijelo selo. Znate koliko mi je to
bilo grozno. Tražio sam ga i ja, ali znao sam da ga nikada više neću naći. Jana ga nikada nije preboljela, a iskreno nisam ga ni ja. Jarca više nikada nisam vidio. Od toga dana prošlo je već 20 godina. Ivan je odrastao i već odavno otišao u vojnu službu. Roditelji su preminuli, a na imanju smo ostali sami. Jana i ja. I ne prođe dan da se ne sjetim malog Petra i zlo što učinim njemu i svojoj obitelji. No, izgleda da nisam bio jedini. Ožboltovi, koji su živjeli na samo par kuća dalje od nas, također dugo nisu mogli imati djecu. No prođe par godina i Marica rodi troje prekrasne djece. Prije točno tjedan dana šećem selom kada čujem snažan jecaj iz kuće susjeda Ožbolta. Susjeda, šta je? Šta se dešava? Pojurim prema njezinom dvorištu. Kata, jeste vidjeli moju Katu? Katu? Nisam je vidio. Kata! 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 Susjeda je zazivala, a od Kate ni traga, ni glasa. Okupilo se tu i selo. Ma nema tko Katu nije tražio, ali uzalud. Gledao sam susjeda Ožbolta kako zajedno sa nama traži to nesretno dijete. Razumio sam njegovu patnju, no on to pred selom nije mogao reći. Znao sam samo da će ga gorčina pratiti cijeli život. Ona ista gorčina koja sada prati i mene.